Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama, evo što donosimo. U Hrvatskoj traje izborna šutnja. Zabranjeno je javno predstavljanje izbornih programa, kandidata i procjena rezultata. Za kršenje su propisane novčane kazne od 3000 kuna za fizičku do 500 000 kuna za pravnu osobu. Pravo birati lokalnu vlast imaju punoljetni hrvatski državljani s prebivalištem u jedinici, njih 3.660.000. Na nedjeljnim izborima od 7 do 19 sati bit će otvoreno više od 6.500 biračkih mjesta. U Hrvatskoj je više od 1 000 000 ljudi, odnosno 30% starijeg stanovništva, primilo prvu dozu cjepiva protiv COVID-19. Samo danas na dva punkta u Vinkovcima i Županji cijepljeno gotovo 1000 osoba. S početkom nove motorističke sezone u Županji je upriličena preventivno-edukativna akcija Sigurno na dva kotača. Od ponoći s petka na subotu pa sve do nedjelje do 19 sati u Hrvatskoj traje izborna šutnja. U tom razdoblju zabranjeno je javno predstavljanje izbornih programa, nagovaranje birača da glasuju za određenu kandidacijsku listu ili kandidata, objavljivanje procjena kao i prethodnih neslužbenih rezultata izbora. Za kršenje izborne šutnje propisane novčane kazne kreću se od 3000 kuna za fizičku do 500 000 kuna za pravnu osobu. Kandidati koji prekrše izbornu šutnju mogu biti kažnjeni od 10.000 do 30.000 kuna. Inače, za lokalnu, izvršnu i predstavničku vlast u Hrvatskoj kandidiralo se više od 38.000 kandidata, a premda su kandidati brojni, manje ih je nego prije 4 godine. Zbog činjenice da se u njima kandidirao samo po jedan kandidat, oko 10% od ukupno 555 gradova i općina već zna imena svojih načelnika i gradonačelnika. O biračima, biralištima i provedbi lokalnih izbora više u pregledu koji slijedi. Pravo odlučivati tko će u iduće 4 godine voditi njihove općine, gradove i županije te tko će biti u predstavničkoj vlasti ima 3.660.000 birača. Birat će 425 općinskih i 127 gradskih vijeća, 20 županijskih skupština i skupštinu grada Zagreba, općinske načelnike, gradonačelnike i župane te 70 njihovih zamjenika iz redova nacionalnih manjina i 10 iz reda hrvatskog naroda u općinama gdje su Hrvati manjina. Posebnim zanimanjem čeka se ishod izbora u 4 velika grada, Zagrebu, Splitu, Rijeci i Osijeku. A za sada je izvjesno da će sva 4 grada dobiti nove gradonačelnike. Novost je da ćemo ove nedjelje birati manje zamjenika načelnika i gradonačelnika, ali i članova predstavničkih tijela nego 2017. godine. Broj članova predstavničkog tijela ovisi o broju stanovnika jedinice u kojoj se bira. Najmanje vijećnika, njih 7, biraju općine do 1000 stanovnika, najviše 47, gradovi i županije s više od 300.000 stanovnika. Kada je pak riječ o zamjenicima, njihov se broj također veže uz broj stanovnika jedinice. Čelnici izvršne vlasti biraju se većinom glasova. Dakle, da bi bili izabrani već u nedjelju, moraju dobiti više od 50% glasova birača koji su glasovali. Ne uspije li to nikome od kandidata, za 2.1. 30. svibnja održati drugi krug lokalnih izbora u koji ulazi dvoje kandidata s najvećim brojem glasova.
Pravo birati lokalnu vlast imaju punoljetni hrvatski državljani s prebivalištem u jedinici za čija se tijela izbori provode diljem Hrvatske. Na nedjeljnim izborima od 7 do 19 sati bit će otvoreno 6572 biračka mjesta. Glasovati se može samo u mjestu prebivališta, ne u nekom drugom mjestu, bilo u Hrvatskoj ili u inozemstvu. To vrijedi i za birače koji su se nakon potresa raselili s Banovine. Oni neće moći glasovati u drugim mjestima. Na samoj Banovini, gdje je potres oštetio i zgrade u kojima su ranije bila biračka mjesta, izbori će biti organizirani u 25 šatora. Lokalni izbori drugi su koji se provode u epidemiji koronavirusa. Mjere zaštite slične su onima koje su se provodile na izborima za Hrvatski sabor u srpnju prošle godine. Novosti da su sada maske obvezne, a razmak povećan s metra i pol na 2 metra. Kao i prošle godine na izborima, preporučuje se nošenje vlastite olovke na biralište, dezinfekcija, provjetravanje prostora, što kraće zadržavanje na glasačkom mjestu. I na lokalnim će izborima moći glasovati birači koji su u izolaciji i imaju COVID i oni koji su u samoizolaciji. Lokalni su izbori zahtjevni za provedbu, a o tome svjedoči i podatak da je za njih tiskano gotovo 14 milijuna glasačkih listića, čak 1232 vrste. Izbore će motriti više od 10.500 promatrača. Nastavlja se smanjenje broja novooboljelih od koronavirusa. U posljednja 24 sata zabilježeno je 826 novih slučajeva zaraze, a preminule su 23 osobe, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Ukupno je aktivno više od 6800 slučajeva, a na bolničkom liječenju se nalazi 1684 pacijenata, od kojih je na respiratoru njih 185. U samoizolaciji je gotovo 21.500 građana. Više u nastavku. U Vukovarsko-srijemskoj županiji prema podacima pristiglim do 8 sati u posljednja 24 sata je 21 nova pozitivna osoba na COVID-19, od kojih je 18 pozitivnih na PCR testiranju, a troje na brzom antigenom testu. Preminula je jedna osoba, javlja lokalni stožer. Od početka epidemije ukupan broj oboljelih osoba je 12.062, od kojih je 11.605 izliječenih, a ukupno je preminulo 240 osoba. Trenutno su pod nadzorom liječnika u Vinkovačkoj i Vukovarskoj bolnici 54 osobe. U samoizolaciji na području županije je 512 osoba. U Hrvatskoj je više od milijun ljudi primilo prvu dozu cjepiva protiv COVID-19. Riječ je o 30% odraslog stanovništva, a milijunta osoba cijepljena je u Brodsko-posavskoj županiji. Više od milijun cijepljenih građana, 30% cijepljenog odraslog stanovništva i cijepljenje građana u mojoj Jelsi. Ako se po jutru dan poznaje, ovo će biti posebno uspješan dan. Vidimo se u Domu zdravlja Jelsa od 13 sati, napisao je ministar Beroš na svom Twitter profilu. U gradu Vinkovcima se aktivno provodi masovno cijepljenje na punktovima. Danas je organizirano ukupno treće i drugo na lokaciji sportske dvorane osnovne škole Antun Gustav Matoš, gdje je cijepljeno 600 osoba. Ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije Kata Krešić istaknula je kako im se sve više javljaju različite tvrtke, čiji se radnici po prioritetima trebaju što prije cijepiti zbog načina obavljanja posla i nemogućnosti izbjegavanja bliske komunikacije na radnim mjestima. Krešić je istaknula kako se u Vukovarsko-srijemsku županiju kontinuirano cijepi na više kanala, u ordinacijama obiteljske medicine, u Zavodu za javno zdravstvo te na punktovima. I ovaj put pozivam sve žitelje naše županije da se prijave svojim liječnicima kako bi ih stavili na popise za cijepljenje, a isto tako obiteljske liječnike molim da sve svoje zainteresirane pacijente stave na popis za cijepljenje bez obzira hoće li ih stići oni cijepiti ili će isti biti cijepljeni na punktovima. Važno je da svoje pacijente upišu kod sebe na listu i na taj način im daju priliku cijepiti se, rekla je ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo. Dodajmo još da je danas bilo organizirano cijepljenje i u Županji, gdje je cijepljeno nešto više od 400 osoba.
početkom nove motorističke sezone u Županji je danas upriličena preventivno-edukativna akcija Sigurno na dva kotača. Policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske i članovi biciklističkih i motoklubova spomenutu akciju proveli su za građane Županje, nakon koje se zajednička karavana biciklista, mopedista i motorista predvođena policijskim službenicima na biciklima zaputila na put dug 47 km od Županje do Babine Grede i Cerne kako bi zajednički ukazali na nužnost opreza u prometu. Reflektirajući prsluci, žabice za žbice kao i leci sa preporukama za sigurno sudjelovanje u prometu na cestama, jutro su preplavili središte Županje. Dolaskom povoljnih vremenskih uvjeta na prometnicama sve je veći broj mopeda i motocikala, koji su uz pješake najranjiviji sudionici u prometu. Stoga ne čudi da je posta granične policije Županja uz poštivanje važećih epidemioloških mjera provela akciju naziva Sigurno na dva kotača s ciljem sprečavanja prometnih nesreća i smanjenja stradavanja vozača navedenih kategorija vozila. Pa ja osobno nisam, hvala Bogu, imao nesreću, no međutim puno mojih prijatelja jeste. U pravilu većinom to bude krivnja drugih sudionika u prometu, znači ostalih vozača automobila, ali ponekad i mi sami sebi skrivimo i prebrzom vožnjom i brzo se nekad i vozi i po naseljenom mjestu, tako da ne treba uvijek kriviti druge, ali s obzirom da smo mi manji, jel, na dva kotača, slabije smo učljivi, tako da često bude to oduzimanje prednosti i to je najčešći uzrok pada. Ova je akcija preventivna jer želimo i ovim druženjem skrenuti javnost svim ljudima, a posebice vozačima ovih prometala s dva ili tri kotača, jer ovakvom akcijom ukazujemo na bitnost poštivanja prometnih pravila, propisa i ukupne kulture ponašanja u prometu. Druženje s građanima održano je u nadi kako će i ova godina u prometu biti dakako uspješna za sve njegove sudionike. Moramo priznati da je svaka prometna greška u stvari pouka ili upozorenje i nadamo se da takvo iskustvo može voditi ka sigurnijem i pametnijem ponašanju. Poruka je uvijek ista. Vožnja na dva kotača u kombinaciji s brzinom ili alkoholom ne vodi ničemu dobrom, a uz kacigu koja glavu čuva treba voditi računa i o vidljivosti u prometu. Treba nositi fluorescentne prsluke ili odjeću u jačim bojama da budu vidljiviji u prometu. Također signalna oprema na biciklima ako se vozi u večernjim satima, bitno je biti osvjetljen od straga od naprijed, eventualno na žbice, na kotače staviti nešto za prilikom bočnih nailazaka vozila na bicikle, da budu očljivije. Za kraj recimo i to kako su u 2020. godini u Vukovarsko-Srijemskoj županiji motoristi i mopedi sudjelovali u 28, a biciklisti u 58 slučajeva prometnih nesreća, od kojih su 5 osoba bile teže, a 2 lakše ozlijeđene. A iz Županje odlazimo do Sisačko-moslavačke županije, točnije u Sisak, gdje je održana tematska sjednica Izvršnog odbora Hrvatskog lovačkog saveza, koji je u siječnju ove godine pokrenuo akciju prikupljanja sredstava za potresom stradale članice na području te županije. Prikupljeno je 1 000 000 kuna, no Lovački savez nastavlja s akcijom daljnjeg prikupljanja sredstava. 7 lovačkih domova kao i sam objekt Lovačkog saveza Sisačko-moslavačke županije nemilo su krajem 2020. godine stradali u razornom potresu koji je pogodio područje Banovine, a mnogobrojni građani velika srca i to iz čitave Hrvatske odlučili su pomoći lovcima kako bi što prije ponovno uživali u svojim šumskim domovima. U prikupljanju pomoći sudjelovali su svi županijski savezi i veliki broj lovačkih udruga iz naše cijele lijepe Hrvatske. Akciju prikupljanja sredstava za potresom stradale članice s područja Sisačko-moslavačke županije pokrenuo je Hrvatski lovački savez i to početkom siječnja ove godine, u kojoj je do danas prikupljeno 1 000 000 kuna. Svjesni smo da će za sve biti novac, samo ne za lovce, pa smo se morali samo organizirati i pokazali smo visoki stupanj solidarnosti. Gotovo svako lovačko društvo u Hrvatskoj, a ima 1070 lovačkih udruga, se odazvalo i prikupili smo ta sredstva. Zahvaljujem dobrim ljudima na prikupljenoj pomoći i onoj narodnoj, ne daj Bože nikome, bolje da niko to ne doživi i da mu ne treba pomagati, kao što se u ovom slučaju treba
pomagati nama, odnosno na novim prostorima Sisačko-moslavačke županije. Prikupljenih milijun kuna utrošit će se na sanaciju lovačkih kuća i domova, a njih je, po riječima predsjednika Kirete, poprilična brojka. U Petrinji Fazan Petrinja, to je kod bolnice, lovačka kuća Srne Gore, lovačka kuća Kuna Sela, to je u Letovaniću, Vepar Dužica u gore u Letovanskom vrhu, Nareta Kostajnica i to je to. Evo, i Stankovac u gore kod crkve u škola u Solinu. U sklopu lovačkih domova stradale su i mnogobrojne čeke kao i sjenice, no lovci najavljuju da će to svojim sredstvima sami obnoviti. I na kraju dnevnika podsjetnik još na najvažnije vijesti dana. U Hrvatskoj traje izborna šutnja. Zabranjeno je javno predstavljanje izbornih programa, kandidata i procjena rezultata. Za kršenje su propisane novčane kazne od 3000 kuna za fizičku do 500 000 kuna za pravnu osobu. Pravo birati lokalnu vlast imaju punoljetni hrvatski državljani s prebivalištem u jedinici, njih 3.660.000. Na nedjeljnim izborima od 7 do 19 sati bit će otvoreno više od 6.500 biračkih mjesta. U Hrvatskoj je više od 1 000 000 ljudi, odnosno 30% starijeg stanovništva, primilo prvu dozu cjepiva protiv COVID-19. Samo danas na dva punkta u Vinkovcima i Županji cijepljeno gotovo 1000 osoba. Početkom nove motorističke sezone u Županji je upriličena preventivno-edukativna akcija Sigurno na dva kotača. I dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Uz poziv da i u nastavku ove večeri, poštovani gledatelji, ostanete uz naš program. Do sutra. Doviđenja.